Poštovani gledatelji, dobrodošli u emisiju Agrokultura. Za ovaj tjedan smo vam pripremili. Donosimo priču o trsu dugom 20 metara na kojem rodi više od 100 kg grožđa. Održana konferencija Budućnost hrane i maloprodaje. Sve je spremno za početak jesenskog međunarodnog sajma. Ostanite uz naš program, vraćamo se uskoro. U idućim minutama donosimo vam priču o vinovoj lozi. Točnije o jednom trsu koji je dug preko 20 metara, a na njemu rodi više od 100 kg grožđa. U jednom od najstarijih naselja Ludbreške Podravine, naselju Martijanec, pronašli smo pomalo neobičan trs. Vjerovali ili ne, ovaj trs godišnje podari do 100 kila grožđa. Takvoga trsa rijetko ko ima, uopće ne znam da li ga ima ko u županiji. Trs je posađen 2001. godine i recimo sad je na dužini od 21 metar i na njemu zraste negdje 100, možda čak i preko 100 kg grožđa. Radi se o divljoj ranoj sorti grožđa koja je otporna na bolesti i nije ju potrebno prskati. Najjača je njegova tamna, ljubičasta boja, miris, aroma, te se smatra jednom od najstarijih sorti. To je, znači, gemalj. To je crno grožđe, znači, koje se ne tretira s ničem. Znači, to nije pošpricano ni jedan puta godišnje, ništa. Biološka. Tako je, kak zraste, tak dozrije i tak se pobere. Da će to biti neobičan trs, vidjelo se već nakon sadnje. Da se je posadio, on je brzo bujav, brzo je rastav, tako je i tata ga, znači, razvukev na svaku stranu. Još bi ga duže razvukev da ne ograda kad se ulazi nutra, ne, u dvorište, tako bi on čak imao mogućnost da je još i veće. Ne. Zanimalo nas je koliko litara vina se može proizvesti iz grožđa koje rodi na ovom trsu. Pa znači, ako je 100 kg grožđa, to vam ispada negdje oko 70 litre. 65 do 70 litre mora biti vina. Sad se bude to bravo, on ima negdje oko 20% svadora. Tako tu ne treba nikakve dodatne svadore da se to zasvade radi vrinja i tak, nego on ima dovoljno svadora sebe. Znači, za vino. Slatko je to vino koje bi, kako kaže gospodin Drago, trebali konzumirati svi koji primjerice imaju niski tlak. Ali osim što je ukusno, vino ove sorte ima još namjena. Ljudi uzimaju se, recimo, jer to je, ima jako boju, pa se bojaju Frankovku s tim. Najviše, jer to je budija ser, ne? Da se obojaju, koje su ne tak intenzivne sorte, koje nemaju takvu boju, baš radi boje, pa i okus da poprave. Gemaj se ne može kupiti u rasadnicima, ali ako ga dobijete, mogli bi i sami uživati u plodovima ove slatke sorte. To je starinska sorta, znači, i to se ne bre trsje kupiti negdje u rasadniku, nego kak se odreže loza, vi ga posadite u zemlju i on bude potirao. Znači, prvu godinu bude korenjak, drugu godinu ga morate uzeti, presaditi bilo kam. I on bude rasao. Imamo i na druge lokacije takvog trsa, ali ne uspijeva tako, kako recimo to. To mu izgleda odgovara sunčani dio dana i tak, ne. Ali na druge lokacije ne uspijeva tak baš. I puno ljubavi. Je. Ove će godine berba započeti ranije no prijašnjih godina zahvaljujući dugom, sunčanom i toplom ljetu. Gospodin Drago očekuje urod od preko 100 kg grožđa i to, kako smo napomenuli na samom početku, na samo jednom jedinom trsu.
U Krškom vinogradu zadruge Masvin okupili su se vinari i vinogradari kako bi tradicionalno obilježili početak berbe. Uzevši u obzir sve izazove s kojima se susreću vinari, a posebno klimatske promjene na koje ne mogu utjecati, vjeruju da će uz pomoć struke i ove godine plasirati kvalitetna vina. Vinogradarska godina kakva se ne pamti. Berba grožđa ove sezone počela je znatno ranije nego inače. U Krškom vinogradu zadruge Masvin okupili su se vinari i vinogradari kako bi tradicionalno obilježili početak berbe, no ona je već u punom jeku, a skoro i pri kraju. Sušno ljeto i visoke temperature doveli su do toga da se u Polači sve sorte beru već početkom kolovoza. Neobično teška godina. Vjerujemo da će ipak rezultati vinske priče biti odlični, dobri, ali će struka morati puno intervenirati. Jer odnosi temperatura koje su se stvarale tijekom samog stvaranja grozda pa do same berbe su bili uvijek iznad 30-35. Uz 1-2 dana kiše i to je sve. Djeluje priroda na način da nas pomjera totalno da ćemo nekad možda grožđe brati i u 7. mjesecu, a ne početkom 8. kao u godinu. Što to znači? Znači da se čovjek mora privikavati. A tako je u cijelom svijetu, kaže Bobanović. Pojedine sorte ciljano se beru ranije, no ove sezone gotovo sve sorte sazrele su u isto vrijeme, i domaće i introducirane. Po tome je ova godina jedinstvena. Ovu godinu je došla i domaća sorta, Babić, Chardonnay, Maraština, Debit, Pošip, ovaj strani Sirah, Merlot, Cabernet, naš crnjak, to je sve došlo odjednom. To je neobično, ali sve došlo. I sve ok, evo, vidite, malo je, suhica ima, možda neobičajno dovoljno, ali tako je. I u drugim vinogradima situacija je slična, no ipak je svaka mikrolokacija priča za sebe. Grožđe je samljeveno, mošt je tu, nosi se na analizu i čekaju se rezultati. Godina, jeli kažem, 5. i 6. mjesec je bilo kod nas jedno 15-16 puta pala kiša. 7. i 8. mjesec su ekstremi, ali opet imamo navodnjavanje, pa smo nešto popravili s time, mada još nije kraj berbe, ali nešto je urod podbacio, ali kvaliteta bi trebala biti dobra. Generalno klima se mijenja, šta će biti za 2-3-5 godina, hoćemo morati raditi neke zaštite, staklenike, plastenike, ko to zna. Par kilometara sjevernije u Nadinskom Blatu stanje je bitno drugačije, ali i nadinski vinogradi rodili su ranije nego inače. Situacija bitno drukčija nego tu. Ovdje je ipak prerano počela berba, vjerojatno zbog situacije s parametrima. Kod nas je isto tako preuranjeno počela, međutim ne toliko drastično ranije kao ovdje. Znači, kod nas je već sad, ajmo reći, u punom jeku berba, pogotovo ovaj vikend, mislimo da će to biti najdinamičnije, zato što se trebaju pobrati velike količine. Međutim, smatram da će se produžiti barem još sigurno 10 do 12 dana, ako ne i koji dan više. Uzevši u obzir sve izazove s kojima se susreću vinari, a posebno klimatske promjene na koje ne mogu utjecati, vjeruju da će uz pomoć struke i ove godine plasirati kvalitetna vina. Kvaliteta neće biti upitna, to je sigurno. Negdje će neko imati malo veće sladere, pa će pretvarati to vino u moguće i prošek ili neko desertno. Negdje onaj koji je ranije brao za roze i tako dalje, opet će dobiti malo opolo roze, crvenije roze, ali ima postoji dozvoljena ekološka tehnika da se taj roze smiri u boji. Znači, bit će djelovanja i struke više nego inače do sada, ali nije upitno da će vino biti odlično. Zadarska županija ponosna je na svoje vinogradare i vinare, a cilj je uz pomoć županije napraviti i korak više. U ovom trenutku sigurno da se vinari bore sa ozbiljnom konkurencijom na ovom području, kako i cijenom, tako i kvalitetom, i treba će im doista dosta znanja. Nadam se i vjerujem da ćemo mi kroz naš proračun omogućiti nešto da se to transfer znanja ili edukacije ostvare na ovom području, ali u svakom slučaju ćemo to napraviti u suradnji sa udrugom. Dakle, nama je bitna ta suradnja, da dobijemo prave inpute, da dobijemo prave predavače, da dobijemo ono što doista treba vinarima da bi tu jednu malu, ali bitnu stepenicu preskočili. Sve u svemu, unatoč ranoj berbi, grožđe je iznimne kvalitete, vinogradi su rodni i bez bolesti, što obećava dobru vinsku godinu i mnoga kvalitetna vina.
posljednje vrijeme stanovnici Hrvatske suočavaju se s najezdom različitih insekata. Nakon komaraca i smrdljivih martina, sada su se pojavile sitne bubice iz Turske, koje su izazvale zabrinutost među građanima. Prema izvješćima iz Hrvatskih šuma, brojni građani ovih dana prijavljuju ubode ovih sitnih bubica. Hrastova mrežasta stjenica prvi put je zabilježena u Hrvatskoj 2013. godine u Spačvanskoj šumi. Od tada ovaj nametnik, porijeklom iz Sjeverne Amerike, proširio se gotovo posvuda po zemlji. U Hrvatsku je stigao iz Turske na ceradama kamiona, što dodatno komplicira borbu protiv nje. Kod nas najviše preferira hrast lužnjak, iako tamo dalje u Hrvatskoj i hrast kitnjak i veliku većinu drugih hrastova, ali pošto mi ovdje imamo lužnjak, najviše vidimo ju na lužnjaku. Hrastova mrežasta stjenica siše lisne sokove hrastova, zbog čega listovi gube zelenu boju i ne dolazi do fotosinteze. To uzrokuje da stabla obustavljaju svoje životne funkcije, a višegodišnji napadi smanjuju njihovu vitalnost. Građani se žale da sleće na njih i da ih ubada i mnoge domaćice kažu sleće na svježi veš, na rublje. Dakle, iz toga vidimo da ona traži nekakvu tekućinu. Ona se nedvojbeno ne hrani krvlju. Ali ona sleti na čovjeka, možda ako je uznojen, traži nekakvu tekućinu, tako isto i na rublje, ako je još vlažno i pokušava doći do te tekućine koju više iz lista ne može dobiti. Zbog obilja hrane u Spačvi, manjka prirodnih neprijatelja i brze prilagodbe klimi, stjenica se eksplozivno proširila, postajući štetnik koji ugrožava urod, prirast i zdravstveno stanje šuma. Iako bez većih posljedica osim neugode, stjenica bocka i ljude, što dodatno iritira stanovništvo. Ste primijetili one male stjenice koje u zadnje vrijeme pikaju i griskaju? Mene ne, ja sam stara, mene neće niko. Da, naravno da, imam dvije ovdje ispod majice. Da. Vi jeste isto. Šta mislite, kud su došli, šta su... Pa vjerojatno iz Srbije, čim napadaju. Da, proguglao sam sve, šta je to sve neke što idu na neko drvo. I onda kao pogriješe, misle da je to drvo pa nas ugrizu, jel? Jesu dosadne. Pa ono, ima i gore stvari, komarci su gore, tak da. Hrvatske šume zajedno sa Šumarskim fakultetom i Hrvatskim šumarskim institutom od početka prate širenje štetnika i poduzimaju intenzivne aktivnosti na iznalaženju sredstava za zaštitu bilja. Međutim, do sada ni jedno sredstvo koje se pokusno upotrijebilo nije pokazalo zadovoljavajuću učinkovitost. Odmah na početku smo pokušali sa nekoliko insekticida zaprašivati zraka, stavili smo pokusne plohe i kako već to ide po znanstvenoj metodologiji dolje brojanja uginulih štetnika, ona je vrlo otporna. Na kemijska sredstva, vrlo otporna. Velikim dijelom je to zato što se ona cijelo vrijeme zadržava s donje strane lista. Vi kad prskate avionom, prskate odozgo i kontaktni insekticidi ju ne ubijaju, ali ni sistemici ju nisu je suzbili. Jednostavno, vrlo je mali mortalitet od insekticida i u tom smjeru najvjerojatnije ne vrijedi ići. Međutim, otkriveno je nešto zanimljivo u Spačvanskoj šumi, što bi moglo biti ključno za suzbijanje ovog štetnika. Ovo otkriće treba znanstveno još potvrditi, ali da je nadu da ćemo pronaći učinkovitiji način borbe protiv hrastove mrežaste stjenice, istaknuo je Posarić. Zadnje 3-4 godine ih sve manje i manje izliječe. Vidimo da je tijekom zimskog mirovanja nešto je suzbije. Nešto je suzbije i to nije nešto da je pojede, nego je neka bolest. A to je najvjerojatnije, ne mogu ja to sa sigurnošću znati dok znanost to ne prouči, ali to je najvjerojatnije gljivica jedna koja se hrani kukcima, entomopatogena gljivica iz roda Boverija. Te gljivice ima u prirodi podnormalno, ali nema je puno. Ali vjerojatno tijekom sada življenja stjenice ovdje i prenamnoženja i ta gljivica se vjerojatno povećuje se brojnost u prirodi i prenamnožila se malo i sad ta gljivica njih preko zime, ja pretpostavljamo sad to, da ona njih reducira vrlo značajno. I dok nadležne institucije traže rješenje za suzbijanje ovih nametnika, stanovnici su primorani nositi se s neugodnostima koje oni donose. Borba protiv hrastove mrežaste stjenice nastavlja se, a uspjeh će ovisiti o zajedničkim naporima stručnjaka iz čitave zemlje. U vinorodnoj Moslavini ove godine berbene su svečanosti krenule puno ranije nego proteklih godina. Poznavatelji kažu da su tome uzrok klimatske promjene. Iako je berba ranija, vinogradari ističu da je ubrano grožđe iznimne kvalitete, iako ga količinski ima manje.
Moslavački brežuljci proteklih su tjedana odzvanjali žamorom berača i ne bi to bilo ništa čudno da nismo ušli tek u rujan, što je jasan pokazatelj da su berbe grožđa ove godine poprilično uranile. To nam potvrđuju i naši sugovornici, dugogodišnji moslavački vinogradari Denis Prpić i Lovro Miklaužić. Nismo očekivali berbu u drugoj polovici kolovoza i ovo što jemo sada smo zadovoljni, pa vidjet ćemo kako će to sad izgledati kasnije, ali ovo naravno će biti trend, da će biti uvijek ranije berbe. Klimatske promjene su učinile svoje. Većina profesionalnih vinogradara već je obrala svoje površine, čisto zbog visokih sladora uzrokovanih ovih vrućim vremenom. Svi smo krenuli u raniju berbu, u Dalmaciji se krenulo već početkom kolovoza u drugom tjednu. Mi smo krenuli maltene odmah iza Gospe, zato što je na dosta vinograda bilo i štetnih događaja od tuče, mraza i tako. Rod je recimo reduciran otprilike na 50% od onog šta bi mogao biti u nekakvoj idealnoj godini. S obzirom da se u berbe moralo krenuti puno ranije, zanimalo nas je kakav je urod zabilježen u moslavačkim vinogradima. Kako ste zadovoljni s onim što je do sada povrano? Jako dobro. Jako lijep urod, dobra zrelost. Fali količine, evo, čuli smo se s ovom kutinskom repušničkom stranom, jedno 50% smo brali, da, fali nam. Za ovo što mi radimo, znači jednogodišnja voćna vina, to je svakako gubitak, zato što sama sirovina će biti preintenzivna, pregusta i nećemo moći postići veliku pitkost i aromatičnost. Kvaliteta je vanserijska, ali je pitanje koliko vanserijske kvalitete možete plasirati. Znači, dolazi jako puno visoko kvalitetne sirovine sa idealnim parametrima koju ljudi koji vole popit koju čašicu više i ne cijene toliko kao nekakvu, recimo, sirovinu srednje kvalitete. Sve što se pobere iza 9-10 sati je praktički druga klasa. I potrebno je to tretirati, bistrit, što u konačnici smanjuje trajnost tog vina. Daje mu lepršavost i pitkoću, ali vam, znači, svaka sirovina koja se tretira s nekim bistrilom daje bolju aromatičnost u početku, ali kraće trajanje kroz sezonu. Iz svega što smo čuli od naših sugovornika proizlazi da je, ako se bere puno ranije, da sadašnji pokazatelji pokazuju da je ubrano grožđe iznimne kvalitete. I to unatoč problemima s kojima su se vinogradari susretali ove godine. Bilo je tuče, bilo je nevremena. Sva sreća, moslavačko vinograd nije pogođeno s tim nevremenima, pa smo mi s time zadovoljni, ali u budućnosti ćemo morati raditi neke određene mjere tipa osiguranja ovoga naših plantaža, zaštite plantaža, i ne možemo samo ovisiti o poslu pod nebom. Niži tereni su imali mraza, znači bilo je ranijeg tjeranja zbog tople veljače, što je već tradicijski nazad 10 godina u veljači dođe ona topla fronta, onda to diže sve ukupnu temperaturu, vinograd krene pupati, tako da je taj prvi mraz odnio ove niže terene i recimo polovice vinograda ljudima, do pola im sprži uglavnom. Onda je poslije toga bilo i nešto tuče koja je mjesecima zahvaćala jače ili slabije, i to je bilo problem jer je bilo neposredno poslije cvatnje. Inače, godina kao godina nije bila loša, znači uvjeti su bili dosta dobri u vrijeme cvatnje, dala se obaviti zaštita, nije bilo, osim u rano proljeće, onda je malo više kiše padalo, bilo i onih poplava ako se sjećate, ali u globalu godina je bila dobra. Velim, malo ti nesretni događaji da nisu svoje odradili i mrazi to malo tuče, bilo bi puno bolje. S obzirom da je ubrano grožđe iznimne kvalitete, zanimalo nas je znači li to da će i vino koje ćemo piti od ovogodišnje berbe biti kvalitetno. Bit će jako dobra butelja, vrlo vjerojatno, to je za pretpostaviti jer je sirovina zrela, imat će trajnost, neće gubiti na kvaliteti. Znači, dobra stvar kod ovakvih berbi je što vino ne pada u kvaliteti nakon što se flašira, znači ima dosta veliku stabilnost, dok kod rijeđe sirovine koja se inače koristi, ta kvaliteta pada nakon 3-4 mjeseca u flaši, ajmo reći da kvaliteta drastično pada. A ove godine, velim, bit će sigurno stabilnija kvaliteta flaširanih vina. Samo nećemo imati dobre roze, dobre gemišterska vina, dobre pjenušte. Znači, ta širina u kojoj smo mi poznati će faliti. Miklaužić je ovom prigodom dao i koji savjet onima koji imaju crne sorte. Ove godine netko koji ima dobar crni nasad bi ga trebao čim duže čuvati. Čak i ako su obavili koju kasniju zaštitu tamo u 8. mjesecu, sredinom 8. mjeseca, sa bakrom i tim nekim ekološkim preparatima, bi ove godine mogli profitirati, jer ovako
dobar kolovoz. Rujan će u svakom slučaju dosta dići sladore i netko ko je ove godine imao nasad crnih sorata i strpljenja i pustio ga do kasno, u svakom slučaju može očekivati jako dobre rezultate. S obzirom da je moslavački kraj poznat po svojoj autohtonoj sorti škrlet, naravno da nas je zanimalo kakav je on ove godine. Škrlet je dobar, ove godine se pokazao dosta dobar, nema ništa trulog na sebi, on je ekološki prihvatljiviji od drugih sorata i grožđe je bilo prekrasno, ali slabo moštno, kako ljudi kažu u narodu. Znači nije davao pun randman, kao što inače daje. Znači ova suša ga je dosta iscijedila, stisnula, možemo to tako reći, prije samog prešanja. I to je možda evo jedna zamjerka i treba paziti, dosta ljudi ove godine i dalje dodaje šećere. Ove godine bi bilo puno pametnije dodati pola grama do gram vinske kiseline i to će poboljšati aromatiku u fermentaciji. Ona nije stabilna, neće ostati u vinu kao što to ljudi misle, ona se neprekidno taloži, ali bi mogla dosta povećati svježinu i aromatičnost mladih vina. Moslovački vinogradari tako su još jednom pokazali da se znaju nositi sa svim nesvakidašnjim okolnostima, pa i s puno ranijom berbom. Jedino što ove godine neće biti točna uzrečica, s voloderskim jesenima kreću berbe u Moslavačkim goricama, jer će one ove godine za održavanje te tradicionalne moslavačke manifestacije velikom većinom biti pobrane. Ostanite uz naš program, vraćamo se uskoro. Održana je konferencija Budućnost Hrvatske i maloprodaje, na kojoj su brojni stručnjaci i sudionici u procesu proizvodnje i distribucije hrane u Hrvatskoj govorili o izazovima i problemima s kojima se suočavaju, kao i o potrebnim rješenjima. Hrvatska je lani ostvarila povijesno najveći vanjsko-trgovinski deficit u proizvodnji prehrambenih proizvoda, pa se stoga s pravom pitamo koja je budućnost hrane u Hrvatskoj. S obzirom na brze tehnološke inovacije, promjene u potrošačkim navikama i sve većem naglasku na održivosti, sektor hrane i maloprodaje suočava se s izazovima i prilikama koje oblikuju budućnost naše globalne prehrambene infrastrukture. Na konferenciji Budućnost hrane i maloprodaje raspravljalo se o ovim i brojnim drugim pitanjima. Hrvatska još uvijek, nažalost, izvozi sirovinu, a uvozi gotove proizvode, što znači da nam je potrebna potpuna transformacija naše poljoprivredne politike na način da našim proizvodima dodamo vrijednost, što znači da poljoprivredni sektor treba povezati sa prehrambenom industrijom i na taj način u stvari dobiti dodanu vrijednost koja će onda ostati u Hrvatskoj. No domaća se proizvodnja hrane suočava s još izazova od kojih neki traju desetljećima. Nije tajna da hrvatski potrošači radije kupuju u Hrvatsko, no to im je ponekad preskupo. Do tih visokih cijena dolazi i zbog mnogobrojnih administrativnih prepreka, ali zato što nam i proizvođači nisu udruženi, zbog toga što imamo pritisak nepoštenih trgovačkih praksi i uvoza iz trećih zemalja, ali iz drugih država članica onog što je jeftinije, što očigledno prima i neke skrivene potpore, ali i potpore za izvoz. I u tom smislu je Odbor za poljoprivredu ponudio više rješenja kako podržati domaće poljoprivrednike, kako bi oni mogli ne samo držati glavu iznad vode, nego u stvari i zaraditi i pošteno živjeti od tog svog posla, a na taj način i potrošačima osigurati da jedu domaće, lokalno proizvedeno i kvalitetno. Razni globalni izazovi s kojima se suočavamo u današnjem svijetu utjecali su na kvalitetu hrane, njezinu proizvodnju i konzumaciju. Stoga je ova konferencija važan korak u poboljšanju budućnosti naše hrane. Prvo krize kojima smo bili suočeni prije nekoliko godina, kao što je korona, posljedice rata u Ukrajini, isto tako globalno zatopljenje, klimatske promjene i vremenske nepogode pokazuju nam da moramo svi zajedno raditi na jačanju našeg prehrambenog sektora, da moramo u njega ulagati kako bi bio održiv, efikasan, učinkovit i produktivan. Ministarstvo poljoprivrede ovdje je sudionik ove konferencije, prije svega iz razloga što želimo potaknuti rasprave o ovoj temi, želimo tražiti zajednička rješenja sa svim dionicima u ovom sustavu. To smo radili i do sada, radit ćemo i u buduće. Ono što ćemo svakako ovdje istaknuti da pitanje produktivnosti rješavamo ulaganjima u primarnu proizvodnju i preradu,
ulaganjima u obnovljive izvore energije u ovom sektoru, a isto tako ulažemo znatna financijska sredstva, posebice iz nacionalnog plana oporavka i otpornosti u logističko-distributivne centre za voće i povrće, gdje će naši poljoprivredni proizvođači moći svoje voće i povrće smjestiti, skladištiti, prodavati ga u uvjetima kada to na tržištu bude najpovoljnije za njih. Iako je ekološka proizvodnja hrane veliki trend u Europi, a nije zaobišla niti Hrvatsku, ipak postoje određeni izazovi i potrebno je još puno rada kako bi ovaj način proizvodnje potpuno zaživio u našoj zemlji. Pa ekološka proizvodnja je trend u čitavoj Europi. Kroz zeleni plan Europska komisija je jasno artikulirala važnost održivosti, isto tako ekološkog gospodarenja u poljoprivredi, i na tom tragu imamo sve više i domaćih poljoprivrednih proizvođača. Međutim, imamo tu izazova na čemu moramo dodatno raditi. Nije samo pitanje gospodarskog gospodarenja u ekološkoj proizvodnji, već i stvaranje proizvoda, stavljanje na tržište kako bi bili dostupni našim potrošačima, u konačnici i poreznim obveznicima koji financiraju vrlo izdašne potpore. Veliki je problem i bacanje hrane. Domaća kućanstva prednjače u neracionalnoj potrošnji hrane, što se na kraju ogleda u praznijem novčaniku i velikim količinama otpada. Sve ovo pokazuje da se na budućnosti hrane u Hrvatskoj mora još dosta poraditi. Sve je spremno za početak jesenskog međunarodnog sajma koji će se od 13. do 15. rujna održati na sajamskom prostoru u Gudovcu. Što čeka posjetitelje, otkrio nam je direktor Bjelovarskog sajma Zlatko Salaj. Od 13. do 15. rujna održavat će se manifestacija. Možete nam otkriti za početak gdje će se održavati, na kojoj lokaciji, u Gudovcu ili negdje drugo? Pa to je standardna lokacija, sajamski prostor Gudovac, mada često dođe do jednih onako čudnih pitanja i razmišljanja, s obzirom da smo mi tvrtka koja se zove Bjelovarski sajam, a sajam se odvija u sajamskom prostoru Gudovac, to nam je sjedište, Gudovac 1D. Onda ponekad kad pričamo sa nekim ljudima, hoćete li doći kod nas na sajam, kažemo mi smo sa Bjelovarskog sajma, pa ne znam da ćemo Bjelovar, u Gudovac mi dolazimo uvijek, a to je isto, dakle, sajamski prostor Gudovac, organizator sajma je Bjelovarski sajam. Dakle, 500 godina postoji tradicija nekako trgovanja na vašem području, naročito u Gudovcu, no ono što me zanima, kako biste ocijenili prošlogodišnje izdanje sajma i što zapravo, kakve novitete mislite uvesti ove godine? Pa pisani zapisi postoje, baš pisani zapisi postoje, ima tamo jedna knjiga koja je u arhivu, da tradicija sajmevanja je 500 godina, dakle sajmevanje se održavalo još nekad sad. Da li se to sad mijenjala kokoš za zeca ili možda šta je bilo, ali sigurno da je bilo trgovine od uvijek i ta tradicija se nastavlja. Ona je čak bila u pisanim zapisima četvrtkom nekad. A mi smo je okrenuli prije 31 godinu sa jednom međužupanijskom izložbom stoke koja je prerasla u državnu izložbu stoke i koja je povukla za sobom jedan veliki broj izlagača sa svojim strojevima, mašinama, OPG-evima i svemu sličnom. Pa šta reći, naša ova jesenska manifestacija može se gledati u nekoliko dijelova. Jedan dio je izložbeni stočarski, drugi je dio gospodarski, treći zabavni, kulturni, ugostiteljski i tako. Uglavnom, ono što je najbitnije reći i kruna je državna stočarska izložba, gdje imamo na našem sajmu stoku sa područja čitave Republike Hrvatske, stoku od naših autohtonih do modernih pasmina i, kako ja kažem, od pčele do konja, dakle od najmanje životinje pa recimo do najveće, mada sad je upitno da li je možda neki bik teže nego konj, ali dakle ovce, koze, goveda, konji, pčele, male životinje, svega toga će biti na našem sajmu, osim svinja, s obzirom da je u Hrvatskoj još uvijek prisutna afrička svinjska kuga, pa u našoj županiji i okolnima nije, ali s obzirom da se ona može donijeti, evo, recimo i na cipelama, mada mi imamo i dezinfekcijske barijere postavljene, ali zbog te opasnosti svinje neće biti na sajmu, da se ipak vodi briga o tome, s obzirom da nam dolaze stvarno ljudi sa područja čitave Republike Hrvatske i ne samo sa Republike Hrvatske, nego dolaze nam iz ovih okolnih zemalja, i Mađarske, Srbije, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Austrije, Njemačke, dakle, tako da moramo, evo, na to paziti.
Spomenuli ste dakle međunarodni karakter, no prije toga idemo se osvrnuti na izložbu. Koliko će izlagača ondje izlagati i koja je zapravo njena uloga u razvoju stočarstva? Pa evo, imamo dvije vrste izložba, opet kažem, jedna je ona gospodarska, druga je ova stočarska. Pa evo, napomenut ću samo jednu zanimljivu stvar. Ovih dana sam bio u Sloveniji u Radgoni, sajam star 60 godina, u petom mjestu stajem u Novom Sadu, u Srbiji je 100 godina. Naša stočarska izložba je, može se reći, skoro veća nego kad bi ove dvije bile zajedno. Znači, u Sloveniji je bilo 40-ak goveda, kod nas će biti oko 140, znači jedno 115 goveda plus 25 teladi, gdje mala djeca vode telad, a ne zna se li manje tele ili dijete u narodnim nošnjama, dakle imamo tu jednu i malo jedan kulturni dio toga i da se evo da volja nekome da ipak ostane na tom selu i da bez proizvodnje nema hrane, bez hrane nema života, nije sve iz vrećice. Bit će oko 140 goveda, bit će oko 140 konja. U Sloveniji je bilo 30-ak, Srbija nešto više. Ovce, koze, perad, evo, bit će jedna najveća i jedina izložba životinja svih naših, dakle, probranih od, dakle, stručno, jer nama je pokrovitelj Ministarstvo poljoprivrede, a odabir životinja je odradila Hrvatska agencija za poljoprivredu i hranu, dakle, djelatnici koji gotovo svakodnevno i obilaze naše proizvođače, pa eto, jedan dio onoliko koliko nas stane u naše sajamske staje koje imamo, bit će ovdje. I sigurno smo u ovom dijelu Europe najveći. Spomenuli ste dakle goste iz Slovenije, goste iz Mađarske. Koliko je zapravo važna ta međunarodna prepoznatljivost i dolaze li izlagači iz drugih država? Dakle, opet kažem, jedino su ovi izlagači u našem stočarskoj izložbi. To su izlagači sa područja Republike Hrvatske, jer je to državna stočarska izložba. Dobro, kada govorimo i o sajmu. A o drugome, dakle, imamo 10-ak evropskih zemalja. Izlagači nam dolaze iz 10-ak evropskih zemalja, dolaze nam sa područja čitve Republike Hrvatske. A kada bi gledali preko predstavništa, onda je tu, evo, dolaze nam iz raznih dijelova i svijeta, s obzirom da mnoge tvrtke idu preko hrvatskih tvrtki izlagati. Na našem sajamskom prostoru je više od 300 izlagača koji izlažu u tom gospodarskom dijelu. U sklopu našeg jesenskog sajma imamo nekoliko sajmova, tako da iz svih tih domena imamo izlagače i mogu reći sigurno najveća sajamska manifestacija u Republici Hrvatskoj. One koje zanima struka, ima jedan određeni dio stručnih predavanja vezanih za proizvodnju stoke ili ratarski dio ili nešto, dakle gdje mogu čuti aktualne nekakve teme, dobiti odgovore. Ono što je zanimljivo reći, na našem sajmu i sva tri dana je štand ima Ministarstvo poljoprivrede Republike Hrvatske. Dakle, postoji mogućnost da se dođe na štand Ministarstva poljoprivrede, postavi neko pitanje, dobije odgovor, gdje bi nekom našem proizvođaču bilo evo, upitno doći u Zagreb, najaviti se, tražiti termin. Jednostavno, na sajam je mjesto gdje se razgovara o poslu, dogovara posao, razgovara se o prošlom, budućem, sadašnjem i na štandu ministarstva sigurno su i pomoćnici ministra i djelatnici koji mogu dati određene odgovore ili sugerirati kako doći što bolje do odgovora, dakle jedno mjesto susreta, da kažemo jednih običnih malih poljoprivrednika do najvećih i onih u ministarstvu i određenim institucijama, isto tako i Hrvatska agencija za poljoprivredu i hranu. U sklopu našeg sajma imamo naše partnere još koji su Agronomski fakultet sveučilišta u Zagrebu, Šumarski fakultet sveučilišta u Zagrebu, dakle koji imaju svoje štandove, koji su tamo prisutni, koji sudjeluju s nama u ocjenjivanju određenih radnih strojeva, onih u sklopu sajma, dakle Šumarski fakultet sa šumarskim strojevima, poljoprivredni sa agronomski sa poljoprivrednim strojevima, isto tako su njihovi štandovi, tamo može se dobiti upite i o tim fakultetima i s obzirom da imamo jedan velik broj učenika, studenata koji dolaze organizirano na sajam, evo mogu dobiti i odgovore o tome kako upisati recimo bilo koji od ta dva fakulteta ili nešto drugo. Moram vas pitati kako je onda zapravo organizirati jedan ovakav sajam i je li bilo prostora za sve koji su htjeli izlagati ili treba ipak na tome još poraditi? Pa mi, hvala Bogu, imamo prostor. Kupili smo mi jednu propalu bivšu farmu junadi. Prostor je 10 hektara našeg izložbenog prostora. Većina sajmova u Hrvatskoj se odvija na, ili to je 100 kvadratnih metara, se odvija na 10 puta manjoj površini.
Dakle, najveća izložbena površina u Republici Hrvatskoj, prostora ima, uvijek ima nekih promjena, jedni izlagači ne dođu, dođu drugi, baza je ista, mjesta ima, mi smo prihvatljivi po cijenama, dakle, dosta smo povoljni od takvih sajmova u izvan Republike Hrvatske, jer u Hrvatskoj se ovoga ne možemo sa ničim uspoređivati. Imamo prostora dovoljno, ono što još nama nedostaje, dakle, mi smo relativno mlad sajam, krenuli iz Blata prije 30 godina, mi smo jedan dio tih prostora pretvorili u hale, asfaltirali, još uvijek imamo dosta, ili čak najveći dio nam je pod vedrim nebom, dakle, nije sad to nešto novo, uspoređujem se i sa Novim Sadom i Radgonom sajmima puno starima i tamo je više ima vani nego unutra, ali recimo ti sajmovi stariji od nas imaju puno više zatvorenog prostora i nama je cilj da još koju halu napravimo, da jedan dio izlagača koji mogu u te hale da budu u halama, radimo na tim projektima, očekujemo da možemo iskoristiti i europske novce, jer nijedan sajam se nije sam izgradio sa svojim prihodima, jer to je nemoguće, ali uz pomoć nekakvih lokalnih uprava, samouprava ili europskih novaca je to moguće. Tako da očekujemo još u nekoj budućnosti još jednu modernu veliku halu. Izazov u svakom slučaju će biti u budućnosti, međutim, ono što se dalo primijetiti je da je prošle godine bilo problema sa skrovištem gdje su bile smještene životinje. Je li se to saniralo, odnosno ako nije, kako se planira sanirati u dogledno vrijeme? Skrovište je sanirano, dakle, uspjeli smo to riješiti jer je to bilo, ne samo da je krov propuštao, nego je bilo opasno da kome šta padne i na glavu. Stari je bio krov i dotrajao, tu nam je pomoglo Ministarstvo poljoprivrede, jedan velik dio novaca, nešto što nije bilo dovoljno, dakle, mi smo kao tvrtka osigurali ostatak novaca, to je sanirano, novo je krovište, hala je uređena, dakle, bezbrižno se može izlagati i naravno da će ta staja biti puna na zadovoljstvo i nas i naših izlagača koji žele biti u toj staji, a opet kažem, ne možemo biti zadovoljni tu gdje jesmo, moramo ići korak dalje, razvijati se moramo i mislim da smo na dobrom putu, evo, ide sve u dobrom smjeru. Kada će se održavati izložba koju ste spomenuli, državna? 13. do 15. dakle, sva tri dana. I radi se o tome da su određene, imamo aukcijsku dvoranu, dakle, jedinu u Republici Hrvatskoj, za slučaj i lošeg vremena, gdje može ima puno na tribinama sjedećih mjesta, stajaćih mjesta, razglas, monitor, videozid i po halama videozidove, dakle, da se to može pratiti, ko ne zna. Znači, gotovo non stop su te izložbe, ocjenjivanja, predvođenja. Obično u petak jedan dio se odradi, subotu jedan dio, a subota i nedjelja je i proglašenje, znači, određenih kategorija da nije u isto vrijeme ovce, koze, konji i goveda. Postoje li još neke atrakcije koje nismo možda spomenuli? Pa na sajmu ima uvijek puno događanja i što sami izlagači rade, određene prezentacije strojeva. Imat ćemo u suradnji sa Hrvatskim šumama isto jedno natjecanje malo u piljenju drva, promjeni lanca. To su muške ovako na motor, atrakcije. Na motorki, tak, gdje se može javiti i sami posjetitelji koji su tamo. Biće tu i jedne dobre nagrade, ali naravno, ako se radi o motorci, treba biti položeno za motorku, zaštitna oprema i tako. Uz pomoć stručnih ljudi iz Hrvatskih šuma biće zanimljivi događanja. Uvijek kulturni program na sajmu, uvijek organiziramo jedan dio i kulturnog promjena programa, jer to je jedna, evo, opet i turistička manifestacija. To znači da će biti izlagači iz vašeg područja, odnosno kulturnjaci iz vašeg područja? Pa sa našega čak i šire. Dakle, čak i šire i iz okolnih županija nisu sve samo naši, dolaze iz drugih županija. Jedan dio iz Zagrebačke županije, jedan dio iz Virovitičko-podravske, s obzirom da je Virovitičko-podravska i županija partner. Tako da uvijek nam dođu i nenajavljene nekakve ekipe folklora, neki izlagači pozovu i na svoj štand. Sajam je, evo, prilika da dođu oni koji žele nešto kupiti ozbiljnoga, oni koji žele kupiti i neobaveznoga. Pa evo, danas je vidjeti te životinje, ovo je ipak probrane životinje od strane stručnih ljudi, ali evo, nažalost i na selima više i nema životinje osim na farmama, tako da je to prilika i djeca da danas malo bolje i možda i opipaju te životinje, ne samo da ih vide, jer mogu ih i tamo i u miru razgledati i popričati.
I treba neko, i treba shvatiti, dakle, naši posjetitelji, evo, uvijek to malo kažem, dakle, sajam je mjesto gdje nema žurbe, sajam nije mjesto gdje ćete vi prošetati i gledati lijevo i desno, slobodno, slobodno treba pristati. Gdje god vas i malo nešto zanima, uvijek su tu ljudi na tim štandovima uslužni, daće vam informacije. Ako vas nešto ne zanima, možda će vas zanimati. Ne treba se sramiti, ne treba bježati. Vremena ima, svi su ljudi tu od jutra do mraka, dakle čekaju da neko nekog nešto pita i u pogledu životinja, i u pogledu strojeva, i u pogledu tih naših proizvoda koje sam napomenuo. Dakle, nema nikakve žurbe, sajam treba doživjeti. Došli smo do kraja još jedne emisije Agrokultura. S vama smo iduće nedjelje. Do tada, doviđenja.